Dopustite da kažem još nekoliko riječi o ovim temama koje imaju veze sa sigurnosnom situacijom, a to je i da ovako službeno sa same sjednice vlade, premda sam to već učinio u utorak prema medijima i javnosti, osudim palež automobila sutkinje u Osijeku, budući da mi uvijek osudimo svaki ovakav čin, osobito ako imao nekakve veze sa pritiskom na pravosuđe, u ovom slučaju riječ je o sutkinji. Vidjeli ste prema informacijama o medijima da je policija nakon što je poduzela izvide utvrdila već i uhitila osobu koja je počinila palež automobila. Dakle, ja pozdravljam brzu reakciju policije koja je djelovala zajedno sa svim drugima da se što prije utvrde ko je počinio to kazneno djelo. Također, vlada poštuje neovisnost i samostalnost pravosudnih tijela i dignitet sudaca. Dapače, vodimo računa o tome kao izvršna vlast da se ne narušava ugled pravosuđa, ne kritiziramo pravomoćne presude, ne radimo pritisak na DORH pozivima na uhićenja, niti vrijeđamo pravosudne dužnosnike na profesionalnoj i osobnoj razini. I upravo suprotno, mi redovito upozoravamo i osuđujemo takvu vrstu ponašanja, koja nerijetko dolazi od predsjednika Republike i od oporbenih stranaka. Da budem sasvim jasan, da ne bi ostalo nejasno o kome govorim. I stoga pozivamo i predsjednika Vrhovnog suda da kada se javno očituje, da se onda osvrne na retoriku onih koji zaista obezvređuju sudbenu vlast i doživljavaju je kao treće razrednu i narušavaju njezin ugled u javnosti. To sigurno nije vlada, niti je to u ovom slučaju prozvani ministar pravosuđa, koji je bio više nego jasan jučer na aktualnom satu, a još manje ministar unutarnjih poslova, budući da je policija praktički u roku od 48 sati otkrila počinitelja. Ovo govorim da markiramo pozicije i da slušamo priopćenja koja po nama nisu utemeljena, osobito kada sam se ja kao predsjednik vlade vrlo jasno očitovao ovoj temi utorak navečer. Ako je to na Vrhovnom sudu propušteno ili nije prinijeto pozornosti predsjedniku Vrhovnog suda, što je isto moguće, evo ja ponavljam da sam se ja u ime cijele vlade jasno očitovao o tome utorak, a ministar pravosuđa jučer, a ministarstvo unutarnjih poslova, to jest policija, obavila svoj posao u ekspeditivnom roku, a mi ne radimo niti pritisak na pravosuđe, niti kroz medije na DORH, niti na USKOK, niti na EPO, niti na bilo koju drugu instituciju, te očekujemo od drugih političkih aktera da se ponašaju isto u demokraciji kao što se ponašamo mi.